Poezija sa stilom. Crnogorska poezija u funkciji medijske pismenosti. Birajmo šta slušamo i čitamo. Dobar dan, uvaženi slušaoci. Dobrodošli u 6. epizodu emisije Poezija sa stilom. Ovaj serijal je reafirmacija kanonskih pjesnika iz Crne Gore i oživljavanje njihovog manje poznatog stvaralaštva, i to onog koje najbolje komunicira sa savremenim slušaocima i vremenom i situacijom u kojem živimo. Ovaj serijal promoviše i savremene pjesnike čije pjesme još nijesu imale recepciju koju zaslužuju. Današnja epizoda posvećena je Vojislavu Vulanoviću. Vojislav Vulanović rođen je 17. maja 1931. u Zagorku kod Danilovgrada u porodici Milke, rođene Đurović i Đorđija Vulanovića. Umro je 20. maja 2016. na Cetinju. Osnovnu školu učio je na Bogmilovićima, gimnaziju Danilovgradu i Sivcu, gdje je završio malu maturu. Po završetku učiteljske škole u Nikšiću 1952. ulazi u prosvjetu u pljevaljskom kraju Odžak i Poljanići, što je trajalo 5 godina. 1958. vratio se u Vojvodinu i radio niz godina u Sivcu, u onoj istoj zgradi gdje je nekada završio nižu gimnaziju. Od 1970. do 1976. vršio je dužnost upravnika Narodne biblioteke Jovan Popović u Kuli. Sa ostalim ljudima u kulturi razvijao je znamenit kulturni život. Paralelno sa radom u školama, vanredno je studirao srpsko-hrvatski jezik i jugoslovenski književnosti na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. U međuvremenu diplomirao je na Višoj pedagoškoj školi u Zrenjaninu. Potom se vrati u Crnu Goru. Postavljen je za lektora, redaktora u radnoj zajednici Skupštine Crne Gore i tu je ostao sve do prijevremenog penzionisanja 1990. Zastupljen je u Antologijskoj biblioteci crnogorske književnosti Luča izborom pod imenom Glas preko zemlje, kao i u više zbornika i antologija na našem i stranim jezicima. Bio je član saradnik Matice Srpske, za što je i odlikovan diplomom sa medaljom. Bio je 12 godina član redakcije Stvaranja i uređivao poeziju u tom književnom časopisu. Učestvovao je na mnogim republičkim i jugoslovenskim kulturnim manifestacijama. Piše i poeziju za djecu i mlade, koja je zastupljena u čitankama i lektiri toga uzrasta. Objavio je veliki broj književnih prikaza, eseja i tekstova sa društveno-političkom tematikom. Dobitnik je 13. julske nagrade, nagrade oslobođenja Titograda, nagrade oslobođenja Kule, nagrade oslobođenja Danilovgrada i nagrade Stara maslina u Baru. Odlikovan je ordenom Republike Jugoslavije sa broncanim vijencem, nagradom za životno stvaralaštvo za djecu i mlade i drugim nagradama. 2012. dodijeljen mu je status istaknutog kulturnog stvaraoca Crne Gore. Najvažnija djela: Topole će ostati same, Prekornica, Noćne ponikvice, Kroz zlatni sjaj, Hod ka liku, Radivoj Čipranov, Naziranje doma, Ljeto u poviji, Gledam zemlju, Dom, Glas preko zemlje, Prah, U polju dom, Obasjanja, Velestovo, Spile, Glasovi iz Zaljuti, Osijanov kovčeg, Kameni dom, Noćni psalmi, Gorki vijenac, Zakon, Dadov atlas, Komadi od sada, Izvan vrtova, Slobodni soneti, Povijest nenapisanog, Novi psalmi, Psalmi pred morem, Oni nas čekaju, Odisej slastve, Osvajanje beskonačnog, Između zemlje i neba, Lepeza zeba haiku, Osvajanje beskonačnog, Izbor iz poezije iz 2014. Harfa trna, Idu oblaci, Zemlja i cvijet, Neočekivani fragmenti, Kameno more, Strastna zemlja, Rvanje s vasionom, Dijela za djecu i mlade, Gdje da smjestimo sunce, U polju dom, Ne dam tati ja u lovce, Sunce trešnjeva, Zaboravili smo snijeg, Usred svijeta, ovo je napisala jesen, iz Hajdanine sveske. Jedan od najboljih pjesnika 20. vijeka, William Butler Yeats, napisao je da je vrhovna poezija tako dragocjena da je čovjek prinuđen da pokopa silne nezanimljive tomove da bi pronašao i sabrao nekoliko odlomaka.
U poeziji Vojislava Vulanovića može se naći vrhovna poezija, kako ju je nazvao Yeats. Veoma važna knjiga u Vulanovićevom opusu je Rvanje s Vasionom. Ona je kao druga strana pjesničke lične karte. Ta knjiga svjedok je da postoji čitava jedna neobjavljena vavilonska biblioteka, da postoji čitav univerzum od riječi koji stoji neistražen i nepoznat čovjeku, te da nije sve što bude objavljeno ono što je čovjek imao da kaže. Ona je uvid u skriveni pjesnički univerzum jednog pjesnika i samim tim otkrovenje za svakog čitaoca, pogotovo za one koji već odavno poznaju Vojislava Vulanovića kao pjesnika. Ljubitelj dobre poezije ne bi pronašao ovakvu poeziju ni kopajući po silnim tomovima. Vojislav Vulanović i njegova poezija našli su se u kapitalnom dijelu Antologija crnogorske književnosti 19. i 20. vijek, svjedočeći o važnosti Vulanovićeve književnosti u evoluciji crnogorske književnosti, ali i njegovom mjestu. Milorad Stojović u svojoj antologiji crnogorske književnosti 20. vijeka s druge strane birao je pjesme koje su, prema njegovim riječima, oslobođene tradicionalističkih shvatanja i romantičarskog izraza prethodnih generacija, te da dijela nastala u ovom razdoblju znače stvaranje nove poetske tradicije u Crnoj Gori, otvaranje novih vidika. Tu su Mrtve rukavice Rista Ratkovića, Crnci i Crnogorci Janka Đonovića, Pobune uma Mirka Banjevića, pjesme o Alibinaku Radovana Zogovića i druga pjesnička djela. To su pjesme koje su zaista obilježile drugu polovinu 20. vijeka u Crnoj Gori te bile nova poetska tradicija, iz koje je izašla nova generacija pjesnika o kojima smo u ovoj emisiji već govorili. Nakon važnosti koju su ovi pjesnici imali u razvoju i otkrivanju novih puteva u crnogorskoj poeziji, vidjet ćemo na koji način će Vojislav Vulanović otvoriti nove poetičke i simboličke dimenzije crnogorskog jezika 60. godina prošloga vijeka. Crna Gora je zemlja koja je rađala i dalje rađa dobre pjesnike. Ova romantičarski intonirana konstatacija bazirana je na činjenici da i dan danas otkrivamo novu poeziju starih pjesnika, o čemu svjedoči i knjiga koja se nalazi u vašim rukama. Dio magije knjige je u tome što i nakon smrti čovjek nastavlja da živi. Veličina jedne zemlje mjeri se ne toliko ekonomskim, proizvodnim razvojem, koliko osvajanjem novih područja duha, umjetnosti i pjesničke riječi. Duh i kultura su nadgradnja jednog naroda i države. Možda je previše romantičarski vjerovati u moć poezije, ali takva je i pjesma Vojislava Vulanovića i njegova vjera u njenu moć. Ja još mislim da je poezija vječnost, da se nikada ne koleba. Mislim da je važna više nego svijet, jer je poezija svijet. Pjesnicima i piscima poput Vulanovića obraćamo se i najviše zahvalnosti dugujemo tek onda kad nam ponestane vjere u literaturu i stvaranje. Od prve knjige poezije Topolo će ostati same iz 1956. koju je izdala Narodna knjiga s Cetinja do Strastne zemlje iz 2016. izdate u Podgorici, prošlo je tačno 60 godina jednog života potpuno obilježenog poezijom i sviješću o usamljeničkome pozivu kojem se pjesnik predaje. Bratstvo sanjara kojemu pripada pjesnik najbolje izrazio u pjesmi Drugovima po peru. Nema nas mnogo koji pronosimo ushićeno srce i neobuhvatnu nadu. Obraća se pjesnik svojim drugovima po peru i upozorava ih na važnost njihovog poziva bez kojeg ne bi bilo života. Kažem vam, braćo, ima nas malo, da se dodirujemo poezijom koje bez nas ne bi bilo, te bi zemlja bila pusta i sasušena veoma. Danilo Radović je povodom Vulanovićeve knjige Gorki vijenac zapisao: Vulanović je postizao svoj poetski izraz kada je iskazivao punu sliku sadašnje tragike svoga naroda, te kada je sjedinio teret povijesti sa aktuelnom neslobodom. Tijem spajanjem otimao se mračnim sumnjama o svrsi svoga rada. Razumije se, Vulanović je činio napor da transformiše i podmladi jezik dijela prošlih generacija, iako je došlo do značajnih promjena u mentalitetu, što je svojstvo vrijednih stvaralaca. Vojislav Vulanović jedan je od onih rijetkih umjetnika poput Danila Kiša, kod kojih ne postoji razlika između života i literature. I više od toga, bez poezije ne bi bilo života na zemlji. U pjesmi Dok pišem postoji tračak pjesničkog defetizma, ali on postoji u odnosu na bezumnu masu i svjetinu koja nije poput Hrista, Dantea, Rablea, Getea, Hegela, Lava Tolstoja i nije s ovima u srodstvu poput pjesnika. Poezija je, prema Vulanovićevom doživljaju, primordijalna. Ona je prirodni element poput vode, vazduha, vatre i zemlje. U pjesmi Saživljenost
pjesnik pravi pjesmu sa motivima prirode, ali neka mi bude dozvoljeno da riječ voda zamijenim s riječju pjesma. E da bih ilustrovao koliko je u svijesti pjesnika Vojislava Vulonovića stajao znak jednakosti između poezije i života, to jest prirode, izlazak pred vodu, pjesmu, je otkrovenje. Zato ti kažem, ćuti pred vodom, pjesmom. Pojmi najviše što se da. Dodirni duhom što je uistinu govorio Gospod, tako taj novi svijet koji se na trenu kaže. U već citiranoj pjesmi sa Prijevora izražava istu misao poeziji kao jednom od prirodnih elemenata, a ona je vazduh, slutnja, zato sjajnija, nego svijet. Poezija sudi, može da spali, vaskrsne. Toliko je važna da svijet bez poezije gubi smisao. Ovih poetoloških trenutaka u poeziji Vulonovića zaista ima toliko da bi bila potrebna čitava jedna manja studija tome biti posvećena. Ovakvu moć stvaranja pjesme izražavali su samo najveći pjesnici poput Johana Wolfganga Goethea i Percy Bysshe Shelleya. Zaista, ova knjiga od pjesme do pjesme potvrđuje svoju monumentalnost i svoju dubinu. Kad govorimo o vještini jednog pjesnika, često mislimo na dubinu misli koju on uspijeva svojom poezijom da prikaže ili do kojih dubina uspijeva da se spusti. Pjesnik mora biti svjestan postojanja koje je široko i dovoljno tajnovito da nas vuče ljepoti zemlje i dubini svemira, o čemu jedva nagađamo ko nam sve to dade, makar zakratko. Svijest koju Vulonović izražava svojom poezijom jeste najbolje nasljeđe romantizma kao pjesničkog pokreta, a čiji svjetonazor je prisutan i kod Vojislava Vulonovića. Naravno, to je tako iz dva razloga. Prvi je zato što je romantizam obuhvatio sve pore umjetnosti i društvenog života i u kome je poezija oblikovala i najavila svoje moderne vidove i manifestacije koje su i danas prisutne, a drugo jer je Vulonović svjestan neiscrpnosti i neobuhvatnosti dubina svemira koje samo pjesnici, drugovi po peru, kroz vječnost, tiho čuju. Dubina, iako je jasno metafora za ono što u dijelu nekog pjesnika otkrivamo, ona je pojam koji se najčešće i isključivo vezuje za pjesnike. I ta dubina nam, kako to veli Paul Valery u eseju Poezija i apstraktno mišljenje, izgleda potpuno drugačije od dubine koju otkrivamo u dijelu nekog filozofa ili naučnika. Ta dubina prisutna je i u pjesmama Vojislava Vulanovića. Dubina kod Vulanovića je romantičarski doživljaj svijeta i poezije. Idu preci, izlaze iz samoće, iz dubina, iz vremena, plamena. A plamen je simbol stvaranja. Plamen, ruža sunca, dakle svjetlost, je nešto što izlazi iz tih dubina, što stvara i čest su simbolu u Vulanovićevoj poeziji. Kao što je pomenuto, možda najtipičniji, najznačajniji postupak kod romantičara bio je taj da se beskraj, dubina, neiscrpnost mogu prikazati samo određenim simbolima i alegorijama. To su riječi i slike, materija koja izražava nematerijalno. Tu dolazimo do nostalgije kao centralnog pojma u svijetu poezije. Nostalgija je prisutna i kod Vulanovića. Nostalgija, da se riječima izrazi nešto što samo slutimo, ono što je zaumno. A priroda je ta koja pjesniku daje izvor, jer ona je beskrajna dubina koja nas ljulja, kako to prikazuju pjesmi Klobuk. Ili poezija i pisanje su želje da se osvoji beskonačna nostalgija. Pišem jer nije sam osvojio beskonačno. Priroda, kao i kod svakog velikog pjesnika, izvor je poezije i kod Vojislava Vulanovića. Priroda je, kako je to smatrao Goethe, najveći učitelj umjetnika i prema prirodi umjetnik treba da stvara. Kad samo pogledamo naslove ciklusa u ovoj knjizi Na brijegu, Kameno more, Šum krila, San i strofe, vidimo da su priroda i njeni pojavni oblici ti koji pjesniku diktiraju slike, riječi, figure i ritmove. U njegovom opusu ima pjesama od čisto opisnih, to jest deskriptivnih, poput pjesme Jesen, do onih u kojima su čovjek, istorija, sudbina, poezija i sama priroda neraskidivo povezani, kao na primjer u pjesmi Žabljak Crnojevića, ili kao u pjesmi Sjećanje, u kojima je opisan odnos čovjeka i prirode, u slučaju ove pjesme Čovjeka i mora, a čovjek mora biti nijem pred silama prirode i mora im se diviti i odavati zahvalnost. O jako more, o ravnodušna vodo, opasna cjelino, tmino, nadnijeta nad čovjekom, sabrana sudbino, pred tobom se može samo ćutati, dok te sva ta sila ničega prati. Priroda je kod Vulanovića kao kod Kanta, priroda u najgorem slučaju postaje neprijatelj, a u najboljem neutralna stvar koju možemo oblikovati. Tek u poeziji čovjek može da se uzdigne na njen nivo, da njome dominira, da je narušava ili oblikuje. Kroz dah Vasione i čovjeka i cvijeta, koje mahom Gospod motri ostavljene, ali nadgleda što će iz njih da se rodi.
U citiranoj pjesmi Na brijegu ovom vidimo da čovjek jeste u Božjim rukama, ali da ima slobodu onoga što će iz njega da se rodi. Na brijegu ovom, na suncu, prate me vaseljenska uzbuđenja, bez čega malo vrijedi pjesma. Na zemlji je besmrtno, tek nadahnuće. Pjesnik je slobodan da u skladu s nadahnućem, dakle, stvara pjesmu koja je najveća sloboda čovjeku data, bez čega vrijedi malo koja pjesma. Da su čovjek, istorija, sudbina, poezija i sama priroda neraskidivo povezani, najbolje je opisano u pjesmi Pisati poeziju, to je rezati kamen, posvećenu Momiru Markoviću. Prva i posljednja strofa pomenute pjesme su kao plod u orahovoj ljusci. U njoj čitamo svu kompleksnost i ljepotu Vulanovićeve misli i izraza. Vadio je riječ kao kamen iz tvrdog brda, iz pletene trave. U tvrde uglabao pjesme, crpio zaumne tvari. Dakle, riječ je poređena s kamenom. U njoj je opisan materijal od kojeg stvara pjesnik, a taj materijal potiče iz prirode. A onda upotrebljava metaforu za pjesmu, a tu metaforu stvara kroz epitet tvrda. Pjesma je trajanje, a to trajanje se pravi kroz mučni i teški rad obrađivanja kamena, to jest riječi, kojima pjesnik prikazuje ili kroz koje crpi zaumne stvari. U posljednjoj strofi pomenute pjesme sad zvone rezbareni obluci, u nebesnoj špilji, uz škripavo stijenje, rasute vatre, razriješene oluje, pisati poeziju, to je rezati kamen. Pjesnik izražava muziku stvorene poezije koja je glasna kao crkveno zvono i skladna kao oblutak, a ona je dio prirode. Ili preciznije, tako savršena je sama priroda kao što je nebo, stijenje, vatra, oluja, to jest kamen. Pjesma je u poeziji Vojislava Vulanovića tvrda, vječna i neprolazna. U njegovim pjesmama naći ćete najdivnijih metafora poput more, Božja, velika kaplja ili opisa ljubavi poput onog iz pjesme Prisjećanje. To su starinski dodiri i velika poezija koja ne može na usta ili raskošne muzike poput one u pjesmi Iz pustoši. Bez ruku tvojih što je stol, što je šuma i što je Chopin, ako ih ne dotiče i tvoj sluh. Mene potajni strah hvata da nekud ne odeš, da se sakriješ i za sobom zatvoriš vrata. Postoji još jedan čitav registar emocija, ljubavi, tema, zvukova, slika, toponima s mističnim prizvucima, opisa Crne Gore, poezije jezika, snažnih riječi, koje ovim putem prosto nije moguće iscrpiti i opisati, zbog čega ćete jednostavno morati i htjeti Vulanovićevu poeziju da pročitate i držite na polici među omiljenom literaturom. Na kraju treba još naglasiti ono što nije dovoljno puta naglašeno, da pjesnici i pisci poput Vojislava Vulanovića pripadaju jednoj od tri prijelomne tačke u razvoju, to jest oblikovanju crnogorske književnosti i kulture, te samim tim pripadaju neistraženim prostorima duha i kulture i na kraju pripadaju budućim generacijama koje će u njihovoj pjesmi, dok stoji i čeka, tražiti, da završim riječima pjesnika, biti sanje naše i sveti duh historije. Sada da čujemo muzičku numeru, pa slijede stihovi Vulanovića. Poezija sa stilom. So many miles between us now.
Poezija sa stilom. Crnogorska poezija u funkciji medijske pismenosti. Birajmo šta slušamo i čitamo. Pred vrijeme. Ne možemo pobijediti noć. Cio zadatak čovjeka jeste zbijanje hrpice sinova i kćeri na ponjavi u ćošku svoga doma. Ne znamo za čiju gozbu, za čiju radost ili nasladu, ako ne za neprolaznu prolaznost, za zahuktalu rijeku vječnosti, koja mitari ljudsku vojsku, da je ima ko osluškivati, ushićivati se i slaviti je, dok je njen duh neprijateljski zauzet nepoznatim naumima i gradnjom, nalik naponu slijepih vodoskoka, podižući nad ljudima svoju nadmoć, svoju hitru, neustrašivu tišinu. Sunovrat. Vrijeme sumorno, teško, prije potopsko. Škripe oluje, kiša je štropot krvi. Mudrost, struganje sasuta duha. Uzimanje prava na počinstvo nad čovjekom, smetenjakom i baksuznikom. Krvnici oštre mačo naša čela. Čovjek nema nikakvu vrijednost. Mogu ga pljuvati, ponižavati, ubiti kao posljednju seosku kučku. Oteto je pramenje misli kojima se biće liječi. A ona se ustremila da se uda u ovom lopovskom, okrvavljenom vremenu, kada je sramota misliti na spas, a još sramotnije ovom haosu dodavati svoj krvavi odrezak. Božić. Opkoljava me toliko nesreće da ne moram kopati po sebi da bih obrazložio svoje riječi. Zemlja se premeće u plamenu, ljudi čine ljuta nedjela, da stvarnost doreći ne možeš, da ti je patnja kosmička, da ti srce visi o koncu, da nigdje ne možeš da se obrneš, da vidiš iole svijetao izlaz. Leden je zrak i taman i zagušljiv, a ljudi kao u predsmrtnoj uri, pognute glave, obraza blijedih, glasa prigušenog i ustrašenog, nigdje jednog znaka gospoda, bijeg i sumnja su ti susjedi, progonitelj obilazi tvoja vrata, na dovratku upisuje crni krst, u hodnik ti uskače progonjeni od sebe odmanitoga svoga brata, kojega žališ i daješ mu obuću, mada je satara u njegovim rukama. Mnogo je nesreće oko moga doma, mnogo neizrecive boli u srcu, a učiniti ne mogu ništa. I sam sam. I riječi su nizašta. Na čistini. Htio bih sakriti svoju propast. Moja je propast kiša. Slušam kako bije o zemlju. Moja je propast rat. Misao se muči u polusjenama. Moja je propast vrijeme. Što ne bi trebalo znati.
Ne plačem. Ne smijem se. Život je obračun Gospoda sa mnom. Onaj sam koji u svojim kovinama nije ostvario ni hiljaditi dio svojih naslučivanja. Onaj sam koji nema što podijeliti, jer ništa nije ni ostvario. Bačen sam na zemlju, napućen otimanje, kao spasenje, unaprijed izgubljeno. Uvaženi slušaoci, pratili ste još jednu epizodu emisije Poezija sa stilom koju Antena M realizuju u saradnji sa Ministarstvom kulture. Sljedećeg petka neki novi autor i novi stihovi. Do tada pozdrav od Edhema Mandića, Biljane Bakić i Mirjane Dragaš. Poezija sa stilom. Crnogorska poezija u funkciji medijske pismenosti. Birajmo šta slušamo i čitamo.